dragi gledatelji, lijepi vam pozdrav. Kraj je tjedna i vrijeme je za našu emisiju Najbolje od života uživo. Tjedan iza nas bio je prepun pozitive, glazbe, plesa i zanimljivih gostiju. Pogledajmo zajedno neke od najboljih trenutaka koji su obilježili ovo tjedne emisije. Prvi naši gosti bili su Jinxi, koji su došli najaviti na dolazeći koncert u Zagrebu i svoju novu pjesmu Maradona. Coco i Jaja podijelili su našim gledateljima i korisne savjete, a posebnu pažnju posvetili smo braku. Ova pjesma ima tu i dobrih savjeta za sretan bračni život. Malo prepoznala sam se, iako sam mlada, prepoznala sam se. To je vrlo jasno. Najbolje je sve fino pomest pod tepih, gledat na drugu stranu. Lijepo vam pjesma kaže. To je, ako hoćete, ljubav, mir, sreću, onda to su stare, klasične poznate metode. Formule. Ono, to su još stari Rimljani znali. Ne samo u braku, No, inače, općenito. Ne talasaj, hvala. I tako, sad ono, pod tepih sve lijepo i bit će mir i svi će biti sretni. Je li? Dobro. Da čujem što Jaja misli o ovome svemu što si rekao. Da, ipak sam ja u braku. Pa dobro, meni je ova fora jedna mala onako ironična pjesmica, jel? U ljubavi, ne? Mislim, brak je tema za sebe, svako bi, to bi se dala jedna cijela emisija napraviti o braku. Ali da, ima puno hodanja po jajima i tako u braku. Često se ljudi se moraju kalibrirati stalno, ako žele biti zajedno, ne? Eto, čuli ste. A kako bi lekcija bila cjelovita, pogledajmo i poslušajmo još jednom pjesmu Maradona. Da bi bio mir u kući, da se sreća Sada se kratko selimo u Nacionalni park Krka koji je ove godine održao akciju Zelena čistka. O čemu se radi, pogledajte u priči Marija Vukašina.
Javna ustanova Nacionalni park Krka i ove godine pridružila se globalnoj volonterskoj akciji Zelena čistka. Zelena čistka jednodnevna je zajednička akcija čišćenja nelegalnih odlagališta otpada i ujedno najveći volonterski ekoprojekt u Hrvatskoj. Dio je to globalne svjetske akcije World Cleanup koja je pokrenuta 2008. godine. Kad se brojne ruke slože, sve se može. Jakoj buri i hladnoći usprkos, Zelena čistka je ovoga puta uspješno ostvarila svoj cilj čišćenja ilegalnog deponija otpada. Javna ustanova Nacionalni park Krka i ove godine se pridružila globalnoj volonterskoj akciji Zelena čistka kako bismo pomogli očistiti naš okoliš od, nažalost, nelegalno bačenog otpada u prirodu. Ono što moramo konstatirati je da redovito provodimo akcije čišćenja i da svake godine još uvijek postoje osobe koje će radije baciti otpad u prirodu nego na zato predviđena mjesta. Međutim, također možemo konstatirati da je takve vrste otpada u prirodi ipak sve manje. Dakle, počela se razvijati svijest kod ljudi da je doista potrebno otpad prvenstveno reciklirati, a zatim ga primjereno izbrinuti. Na ovaj način javna ustanova Nacionalni park Krka priključila se obilježavanju Dana planeta Zemlje, kojim se javnosti želi upozoriti na opasnosti koje prijete životu na Zemlji, ali i o potrebi očuvanja okoliša i bioraznolikosti te povoljnih uvjeta za suživot čovjeka i prirode. Na ovaj način potičemo, ali i kroz brojne druge akcije, pogotovo u radu sa malom djecom, kako bi ljudi doista razvili svijest prvenstveno o potrebi recikliranja otpada kojeg svakodnevno svatko od nas proizvodi u svojim kućanstvima, a zatim i na adekvatno saniranje smeća koje mora biti odloženo u primjerene spremnike. Ovoga puta čistilo se na ilegalnom deponiju površine 1 hektar koji se nalazi uz poučno-pješačku stazu Brnica na koritu rijeke Čikole. Trenutno se nalazimo u naselju Brnica prema poučno-pješačkoj stazi Brnica koja vodi u korito rijeke Čikole sa prekrasnim pogledom na srednjovjekovnu utvrdu Ključica. Dakle, evo, svi naši posjetitelji doista mogu uživati u prekrasnoj prirodi, a uz pomoć naših dragih volontera, trenutno imamo 3 udruge koje nam pomažu, ćemo učiniti da taj doživljaj prirode bude još ljepši i čišći. Akciju su potpomogli volonteri 3 udruga s područja Šibensko-kninske županije. Pa naš zadatak je da sukladno napucima Nacionalnog parka i gospođe Katije Župan pokupimo ova 2-3 deponija i da to djelatnici s kamionom odvezu na pripadajuće mjesto. Je li teško? Ma nije, super. Super je, evo sunce se pojavilo, malo puše, ali je okej. Pa nije teško, ako imate volju doći, onda nije teško ne čistiti na ovoj buri, jer je ipak ovo naša prava bura dalmatinska, mi na ovom vremenu uživamo i u lovu i na čišćenju okoliša. Pa iznenađenja su uvijek brojna, međutim, evo, imamo jednu gospođu iz udruge umirovljenika, odnosno Slovenaca u Šibeniku, udruga dr. Franc Prešen, koja svake godine na odlagalištu otpada pronađe neke elemente koje je moguće reciklirati i uvijek ponese jednu lijepu uspomenu upravo sa terena kojima krasi svoj vrt. Okoliš je, pa da kažemo, nije ga teško čistiti, zato što ga čistimo mi sa ljubavlju, ali je žalostno što drugi ljudi bacaju svoj otpad ovdje u prirodu, jer to činimo prirodi, to činimo sebi. Jer zna se di se otpad baca. Vi ste lovac, često boravite u prirodi, ima li ovakvih nelegalnih odlagališta puno? Nažalost ima, ovo je jedini način da počnemo osvještavati ljude. Sporo ide, ali treba biti uporan. Otpad prikupljen na ilegalnom deponiju deponirat će se na zato propisanom mjestu. Otpad ide na legalno odlagalište otpada u Šibeniku i na taj način će biti adekvatno zbrinuta. Evo, pronašli smo uglavnom ono što nađemo svake godine, nažalost, a to su brojne televizije, razno staklo, nažalost i kućnog otpada, madraca, odbačenih starih kaučeva, ponekad nađemo i olupine automobila, dakle doista širok spektar razne vrste otpada. Ostanimo još malo na temi braka. Naime, u goste su došli i Željka i Toni iz grupe Men Groove. Iako su došli predstaviti pjesmu Sanjala sam ljubav, naša prva tema razgovora bila je neka druga.
Hvala vam lijepa što ste se modno uskladili. To mi je jako drago. Ide uz naš studij, imamo ove prekrasne nebesko-plave boje. Da. Da, dobro Željka. Podučavali smo, vidjeli smo sliku. Da čujem što si ti rekla u biti Toniju, pa je on krivo čuo. Da, ja sam samo rekla Toniju kad sam izlazila, samo nemoj obući traper košulju, ja ali to kako obično. Ja sam pravi muškarac čuo samo ono traper košulja i ništa ovo prije. Tako da, evo. Sad smo podrška prema Dinamu, ne idemo baš dobro, treba malo. Treba podrške, dobro, da. Budem ja, imam ja plave traperice. Uvijek je nešto plavo. Uvijek je nešto plavo. Došli ste zbog najnovije pjesme, Sanjala sam ljubav, o njoj ćemo malo pričati, ali već dugo ste vi na našoj glazbenoj sceni i oni koji vole čut dobar vokal i dobru instrumentalnu glazbu vas poznaju. Vi ste 2006. dobili i prvu nagradu Hrvatske glazbene unije i Hrvatskog društva skladatelja, samo da kažem, točno se zove prva nagrada na glazbenom talent festivalu. Da. Ali ne radi se o nikakvim talent glazbenim šovima, nego se radi o nečem drugom. To je bilo tako davno već sad, ali da, bilo je to zgodno. Mislim da to je bilo na Velesajmu. To bi sajam glazbe. Ja sajam glazbe i mi smo se predstavili, tad je bio još velik bend, imali smo i brass sekciju i bilo nas je negdje sedmoro, ja mislim. I eto, u žiriju je, nek mi svi oprostite, drugi koje se ne mogu sjetiti, ali znam da je bila Zdenka Kovačiček. Zdenka Kovačiček je zakon. Je, apsolutno, je. Ne znam hoće li joj ikada biti u žiriju Zdenka Kovačiček, ali naš gledateljski žiri tog je dana bio oduševljen jednom mladom pjevačicom koju nam je predstavio naš Mario. Riječ je o Kristini Boban, koja je za sve nas i zapjevala na Splitskoj rivi. I sad nekako da zaokružimo ovu cjelinu, da našim gledateljima damo i sliku i ton. Ja bih te zamolio ako može nešto a cappella ekskluzivno za mrežu TV Život uživo da čujemo od Kristine. Može, naravno, evo predstavit ću vam svoju pjesmu Molim se koja uskoro izlazi javnosti. Ide ovako. Poputica lađe odlaze, bez kapetana samo duše ostale, dok im jedra krila zamjenjuju, zvijezde na nebu put im pokazuju. Kada dođu na vrata Božija, traže gdje je ljubav njihova. Tu je nema, Bog im odgovara. Na dnu mora ona je ostala. O, molim se da nađem te, molim se. O, trebam te beskrajno jer volim te. Kristina, hvala ti lijepa. Mi smo se naježili. Vjerujem da su i naši gledatelji koji su ovo slušali i gledali. Evo, ponovno smo je prošli trnci. Kristina, puno sreće ti želimo i sljedeći put se vidimo na nekom tvom koncertu. Nastavljamo druženje kroz ovotjedne emisije s još jednim iznimnim vokalom. I to onim Renate Sabljak. Sa Sanjom se raspričala o djetinjstvu, počecima, svojoj kazališnoj kući, ali i o Bijeloj vrani. Bijela vrana je dio ne samo djetinjstva, nego života. Praktički stručna literatura, ja kažem da su djeca zapravo ogledalo i nas i da, svega bome, onoga što zapravo oni gledaju, doživljavaju i percipiraju oko sebe. Ali Bijela vrana je doista... Mudraci. Je mudraci. Veliki mudraci. To je ono ostalo najvažnije... U životu je ne skidati pločice sa zida u kupioni.
To je to. Ili ono, možeš doći kod mene, ja ću ti sve. Što je prijateljstvo? Prijateljstvo je ja ću tebi dati sve, da možeš me čupati, možeš me grebati, možeš sve i možeš mi sve raditi, možeš mi razbacati sve igračke, ja ću tebi sve ću ti dati i daću ti i svoju Coca-Colu i sve ću ti dati. Bravo. Renata, pusa, hvala ti, stvarno mi je bilo lijepo s tobom. Pozdrav svim gledateljima, hvala vam na ovom lijepom popodnevnom druženju. Nemojte mi zamjeriti, ja se malo volim šaliti i zezati, da nismo samo u ozbiljnom tonu. Želim vam svima ugodno popodne, ugodan dan i sretan i radostan život. Hvala ti. Evo, sad ćemo najaviti zajedno flash mob na Cvjetnom trgu. Tamburaški orkestar Knežija je izveo neka cijeli ovaj svijet. Vidiš koliko je inspiracija. Znam, Jalte, Jalte. Negdje mjesta ima na svijetu kojem živimo mi. Mama mia, mislim da je nakon Jalte Jalte i ovog predivnog druženja s Renatom Sabljak vrijeme za kratak predah. Ali ostanite s nama jer vraćamo se ubrzo. Dobrodošli natrag. Ako ste se sada uključili u emisiji Najbolje života uživo, donosimo goste i priče koje su obilježile tjedan iza nas. Nakon druženja s Renatom Sabljak, još se jedan zanimljiv gost našao s našom Sanjom u društvu. Emil Matešić, ravnatelj KIC-a. Jedna u nizu tema vezana uz kulturno-informativni centar bila je i... otkriću vam Sanja. KIC ima naravno i galeriju koja je više nego poznata, jel? Pa evo malo ćemo vidjeti i kadrove i slike iz same galerije. Pa možda sad malo popričamo i o programu, šta se zanimljivo događalo, šta se sprema. To je naša nova galerija, nazvana je Galerija na katu, jer se nalazi na katu. A ovo su malo kadrovi iz Galerije Forum, koja je u istoj zgradi, koja je također pod KIC-om, koja je 73. osnovana. Iskoristit ću priliku da pričam malo o galeriji na katu. Ovo su dakle fotografske izložbe koja je bila prva službena izložba u toj galeriji od Jovice Drobnjaka, fotografa koji je fotografirao Hepovu ogradu na Trešnjici, ono na jedan vrlo apstraktan način, tako da se ne može razaznati čemu se radi. A ovo su iz Galerije Forum, ono par kadrova jednog splitskog konceptualnog umjetnika, Momčila Goluba, koji je prošli mjesec imao izložbu kod nas i koja je bila vrlo uspješna. Ono 1200 ljudi je vidjelo izložbu, ona radilo se konceptualnoj izložbi. Ovo je Frano Rogić u galeriji na katu. To je bila druga izložba po redu. Također vrlo zanimljiva. Frano je jedan umjetnik iz Žitnjaka koji živi u toj jednoj maloj community, jednoj maloj zajednici na Žitnjaku, koji je motive koje susreće svakodnevno u svom življenju. Ono, kao što znamo, Žitnjak je taj nekakav ono zabačen i ono gotovo zaboravljeni industrijski centar bio nekada. A danas je praktički otpad nekog našeg grada, ono iskoristio ih za jednu kreativnu intervenciju, jedan kreativni zamašnjak koji izložio te bačve gore, recimo. A ja pozicioniram galeriju na katu kao galeriju u kojoj su dobro došli svi oni koji imaju nešto za reći, koji svojim stilom ne mogu možda pronaći mjesto u nekakvom, nazovimo to, službenom izlagačkom miljeu unutar grada Zagreba. Tako da ja sam mišljenja ono da postoji dosta ljudi ono koji su stvarno talentirani, one, a koji radi toga što nisu prošli kroz obrazovni sustav, ono, da li neke akademije koje je u okruženju ili naše akademije se vrlo teško uklapaju u sam taj način izlaganja i oni nekako uvijek ono uspiju doći do nekog koji im to može omogućiti. Ono.
jedna mlada talentirana osoba koja je prošla obrazovni sustav, odnosno još uvijek ga prolazi jer je student opernog pjevanja, je David Temeljkov. Osoba koja je uspjela svojim glasom rasplakati naše gledatelje, ali i mene. Ja sam uspjela sakriti donekle svoje suze, ali to kako David pjeva nije za skrivanje i zato još jednom za sve vas, David Temeljkov. Ova pjesma ima malo drugačiji ritam, osim to što makedonsko srce definitivno kuca u sedam osmina. Makedonska tradicionalna glazba je poznata po tim, da kažem, specifičnim ukrasima, trilerima i neke malo tužnije melodije. Ok. Da, tako da, evo, pjesma ide ovako. Ajde, slušaj, slušaj, kaleš bre angio, što tambura sviri. Tambura ta sviri, kaleš bre angio, a namada bideš. Koliko sam mogao? Hvala ti lijepa. Hvala vam. Neću pljeska, samo ću ti se ovako zahvaliti. Rasplakao si me. Davide naš, volimo mi tebe. Naš David putuje i promovira svoju novu pjesmu Ljubav na daljinu, ali putuje i naša Severina. Gdje putuje? Zna naša splitska ekipa. Nakon što je nedavno zablistala u glavnoj ulozi mjuzikla Naša bila štorija, Severina Kojić nema vremena za odmor. Ovih dana pakira kofere i kreće na put u daleku Ameriku, gdje će održati mini turneju u Chicagu i Las Vegasu. Pa jako se veselim, zato što su baš organizirali Amerikanci i samim tim organizacija je famozna. Bilo je iznenađenje, jer obično to organiziraju neki naši ljudi koji žive tamo. Ali to je Live Nation i oni su baš onako ozbiljna ekipa i organiziraju i evente i koncerte raznim svjetskim zvijezdama. Sad sam skužila da rade i Beyoncé, Madonna i Lady Gaga. Tako da već su nam rekli da u Chicagu je skoro koncert rasprodan, u Las Vegasu također, tako da to je stvarno odlična stvar. I samo su tražili koncert, ništa ono dodatno, ni plesače, ni scenografiju. Negdje su oni to vidjeli pa im se svidjelo i tražili su nekog izvođača s ovih prostora. Što će se naći na tom američkom repertuaru? Naće se sve. Pokušavala sam nešto staviti na papir, ali u principu ono što je naš koncert, to će biti tamo, samo možda nekim malim dodacima i preinakama. Bit će i ove cure ministarke, one će biti kao pred grupa i još nekakav DJ i čini mi se da će to biti dobra večer, ja, i u Chicagu i u Las Vegas. Nakon što se vrati iz obećane zemlje pred pop zvijezdom, još je ostalo posla na dovršenju njenog novog albuma koji bi na svjetlo dana trebao krajem svibnja. Tjedan iza nas obilježili su i Turopoljci. Način na koji već 25 godina slave Jurjevo vrijedan je spomena. Osobno su mi se najviše svidjele prekrasne kreacije skrojene od lana, no vratimo se mi na početak priče. Predstavljanje povijesnih postrojbi. Prikaz jurjevskih običaja. Prešel je prešel, pisani muzel, došel je došel, Juraj zeleni. Pa pucanje iz kubura, muža i topa. Potom i paljenje krijesa.
sve to običaji su kojih se na blagdan Svetog Jurija prisjećaju Turopoljci. Iako se krijesovi pale i razne manifestacije organiziraju u mnogim selima, najveće i najpoznatije slavlje održava se kod starog grada Lukavca, jedine turopoljske utvrde koje već 25 godina organizira plemenita općina Turopolje. Prva intencija onih koji su bile pre meni bilo je da skrenu pažnju na naš dvorac Lukavec, koji ovdje stoji već 300 godina i na način da se pokaže i da se ukaže na potrebu za njegovom obnovom. Čini mi se po današnjoj fasadi da smo u tome uspjeli i to je jedna zahvala svim mojima turopoljcima, plementašima koji su se za to i izborili. Kaštel Lukavec danas ponosno stoji na samom ulazu u istoimeno mjesto, podsjećajući na dugu i važnu povijest ovog kraja. Upravo za blagdan Svetog Jurija, kojeg Turopoljci posebno obilježavaju, on ponovno živi. Na Jurjevo obilježavamo zapravo početak gospodarske poljoprivredne godine. Tada se po prvi puta krenulo u poljoprivredne radove, stoka, znači blago izlazilo na pašu i na taj način se, vidimo danas kroz jurijske običaje, prisjećamo se tih događanja. A samo dio tradicije zorno su prikazali članovi kulturno-umjetničkog društva Novo Čiče. Mlade generacije u sklopu projekta Od lana, haljina, tkana, od izumiranja i zaborava su odlučili spasiti gospodarsku granu od koje su nekad mnogi živjeli. Pokrenuli smo projekt da bi se očuvala tradicija prerada i sjetve lana koja je u našem kraju jako bila zastupljena, no prije jedno već 50-60 godine, znači sve je već zastalo. A to nije bilo nimalo lako jer je za početak trebalo nabaviti staro sjeme lana. Da uopće nismo znali niti gdje bi nabavili pravo sjeme lana, jer današnji lan je sav za ulje, za prehranu i on nije toliko, nema toliko fina vlakna i nije toliko dug sama stabiljka da bi bio nama pogodan za preradu. Ali eto, našli smo, jedna baka je prije 35 godina pobrala taj lan i sačuvala ga kao da je znala da će jedan dan ipak trebati i ona nam je to donirala. Sjetva je samo prva faza očuvanja tradicija koja počinje baš za Jurjevo. Berba lana slijedi oko blagdana Svetog Petra krajem lipnja, početkom srpnja. Kad njega uberu slijedi prerada, ali ne industrijska, već točno onakva kakvu su prakticirali Turopoljci prije više od pola stoljeća. Nakon što smo ga počupali, vežemo ga u snopove, odnosno ručice, kako se to kod nas zove, i potom ide na makanje u rijeku. U rijeci bude od 5 do 10 dana, zavisi koliko je topla voda, jel voda stajaća ili tekuća, gdje bakterije na pola odrade posao i razgrade djelomično drvenastu stabiljku, koju poslije pomoću drvene stupe, dakle jednog mehanizma sa zubima na kojem usitnjavamo te drvenaste dijelove, poslije ide na trlicu gdje se sav pozder, odnosno ti drvenasti dijelovi gdje se sve što je zaostalo se skida dalje. Poslije toga ide na češljanje, na greben, gdje se počešlja, dakle, u fino povesmo, kako se to zove, najfinija vlakna, i poslije toga ide na predenje. Poslije predenja se namata u predence, dakle velike kolutove koji su pogodni za pranje, za namakanje u parenice, odnosno za izbjeljivanje pomoću lužine dobivene od pepela. I nakon toga što smo ga više puta oprali, može ići na namatanje na klupka. I onda poslije se radi osnova za tkalački stan koja se postavlja na tkalački stan, navija i može se koristiti naša lanena pređa kao potka i dobivamo tako platno. Rezultat su prekrasne narodne nošnje. Osim nošnja, još je jedan modni detalj karakterističan za Turopolje, odnosno za njezinu vojsku, banderiju. Povijesna vojna postrojba koja je prošla kroz cijelu Europu najprepoznatljivija je po ovoj tu stilskoj marami koju ja imam pod vratom, a zapravo vidjeli ste, kod njih je to nešto u drugčijem obliku, ovo je ovakav prikaz. I mi u Turopolju doista držimo da su naši Turopoljci došli sve do Pariza i da je tamo ta podgutnica, kako se zovem jer je pod gutom, bila prepoznata i od danje se dalje razvijala u ono što danas zovemo kravata. Uz popodnevne nastupe raznih folkloraških skupina do večernjeg zabavnog programa, brojni Turopoljci proslavili su blagdan jednog od najslavnijih kršćanskih mučenika uz kojeg se veže i legenda o njegovoj pobjedi nad zmajem. Thank you.
Kada smo već kod narodnih običaja i njegovanja tradicije, valja spomenuti naše gošće, etnoansambl Čipkice. Čipkice su nedavno izdale i svoj prvi album koji je promociju imao u Saksu, a u našem razgovoru nezaobilazna tema bile su i sve dosadašnje suradnje koje su Čipkice ostvarile s mnogim poznatim glazbenicima. No jedna suradnja ostala je u posebnom sjećanju našoj Čipkici Katerini. Bilo ih je puno i surađivali smo sa Vejom, oni su nam jako dragi, to je bend iz Pazina. Sa njima, sa Afionom, sa Zorijom, sa Vugama. Jedan od smiješnih je bio isto sa Kawasaki Tripom, pa sa Zajkosima. Kako je bilo sa Kawasaki Tripom? Bili su nam nedavno i gosti. Da. Ludo, dobro je bilo na tom koncertu, to sam ja bila. To je bilo jako smiješan koncert, Turne Bez, onako sva ta publika luda, onako nisi navikao, bili su blizu. Čekaj samo malo, da sad čujemo neke detalje, ne možeš to zadržati za sebe. Gdje ste stajale, što ste pa, pjevale? Pa u principu, ako već moram tako, znači dogodilo se to, jedan dečko koji onako dosta bio velik, ja sam tad pjevala i on je onako skočio i pao je mikrofon i udario me po usni, onda je mikrofon pao na pod, pa smo to nekako rihtale i nekako kao, ništa se nije dogodilo, ali ne znam da li imam sve zube, kao nema veze, ali dalje pjevamo. Tako da to je bilo onako dosta zanimljivo. Na kraju na snimke sam gledala, ne kuži se to tako, da je nešto se tako dogodilo, ali meni u glavi je onako dosta bilo neugodno. Tako da... To će za 20 godina biti jedan od onih legendarnih video zapisa koje će se moći gledati na internetu u slow motionu. Zapravo ima na internetu i baš je super. Rekla naša prijateljica Čipkica Asija kad je gledala prvi put, onda je bilo malo onako. Kao sad kad gleda, sad je sve više zabavno, da, i smiješno i super je da je nije to tako strašno, ali onako u glavi dok pjevaš kao na stage sve mora biti super, onda ti padne mikrofon i tako. Katerina, moram pogledati tu snimku s koncerta Kawasaki Tripa, a vi se dotad odmorite uz reklame. Dobrodošli natrag. I dalje donosimo najbolje od života uživo. Koliko god toga znamo o našim gostima, uvijek naučimo i nešto novo. Tako je Sanja, pripremajući se za svog gosta Aljošu Šerića, pjevača grupe Pavel, saznala o njemu nešto što prije nije znala. Aljoša, to nisam zapravo znala evo do danas. Nevjerojatno, znam da je i Antonija iz Splita i uglavnom ti si jako mlad došao u Zagreb, ima si, kaj si rekao, 12 godina. 12 godina, ne čuje mi se ako se ne potrudim baš da sam iz Splita. S obzirom sam tako mlad došao i te su te formativne adolescence godine gdje imaš i nekakvu potrebu da se uklopiš što prije, pa sam brzo izbrusio naglasak. Jer se dogodilo par situacija gdje jednostavno ljudi nisu razumjeli što ja pričam. Ne zato što imaju nešto protiv. Apsolutno, mislim, ja nisam znao što su žniranci, kao guma. Tako, ono. Da, mogu se misliti. Bilo je par baš glupih situacija i onda jednostavno se prilagodiš. A imao sam stvarno dobru ekipu kad sam došao tu. Tako da se u taj prelaz je bio prilično blag. Ugodan, nije bio traumatičan. Da, super. Eto, naučili smo nešto novo. Sanja je saznala i lažu li 90-te ili tako samo nova pjesma Pavela kaže. Ajmo mi najaviti spot. Dakle, pjesma se zove Lažu 90-te. To je sad recentni spot. Je. Grupa Pavel. Prije nekih dva mjeseca Gonzaga je napravio jako dobar spot. Isto se bojao da ne ide u pretjeranu sentimentalnost, da ne bude previše grub s obzirom na problematiku samog tog desetljeća. Pogodio je, stvarno je pogodio i Daniele Hamec u njemu, zbog toga sam sretan, jer oni su meni između ostalog odredili 90-te. Isto recimo kao i tvoja emisija na jednom radiju. Ja sam stvarno zadovoljan kako je ispalo i mislim da to je jedan od najboljih spotova koje je Gonza napravio za Pavel, a napravio ih je sigurno, mislim, 4-5. Super. Pozdravljamo i Gonza. Hvala ti puno što si bio u emisiji Život u živo. Želim ti svako dobro, tebi i tvojoj lijepoj obitelji i naravno bendu, a mi sad idemo pogledati spot Pavel Lažu 90-te. Muzika.
kao kad sam konačno s 15 pustio uzde. Više ne žudim za dodirom kao kad sam s njenih obraza ljubio suze. Sjaj zadnje proljeća, za junake zlog stoljeća. Smo polako i do petka, koji ne bi bio isti da nam u goste nije došao Ante Keš, najtraženiji reper današnjice. Danke Deutschland. Ja poznajem Danke Deutschland zato što je od moje prijateljice majka naslikala sliku koju je tako nazvala. Ozbiljno. Da. Pozdrav prijateljici i majci. To je moja ekipa. Da. Ko što se krije iza Danke Deutschland? Pa mislim, znaš šta, u rap tekstovima ne trebaš puno ti sad nekih metafora jer imaš puno mjesta, tako da ja mislim da svaka pjesma sebe najbolje objasni. Danke Deutschland je zahvala Njemačkoj za sve što nam je dala, za sve plaće i mirovine. Idemo se malo vratiti u tvoje djetinjstvo, ti si ga proveo u Imotskom. Tako je. Što je Ante radio kad je bio dječak prije nego što je došao u Zagreb? Trčao po ledini, slobodan i radostan. To ti to, nemaš šta drugo raditi u Imotskom, ali ti ništa drugo ni ne treba, tako da čovjek bude ispunjen i zadovoljen. Jesi imao neke životinjice s kojima si trčkarao, kako je to izgledalo? Kako ne, prvo trčkaraš s njima pa ih pojedeš na kraju, to ti je to. Ne, pa čuj, ima životinja, ono, hvataš malo poskoke i tako, klasika. Dobro, ajmo ostati još malo kod Imotskog, primijetila sam da si ti isto u trapericama, samo što su tvoje malo modernije od mojih, tvoje su cijele razderane. I sad, jučer na radiju sam čula da su bake počele krpati mladim ljudima traperice. Kakva su tvoja iskustva s krpanjem traperice? Tako je, to je novi trend. Ja sam baš pričao malo prije kako je moja nona okrpila hlače curi od mog brata. Isto ovako, to je bilo davno jer ja imam stariju braću, ali uglavnom isto ovako doveo on curu i ona kao ovo. Znači, došli su na ljetovanje u Imotski iz Zagreba i pokidane traperice i baba uzela i ajmo. Riješila sve. Eto ti velike mode. Dobro, moram još sad iskomentirati tvoju kosu. Prije si imao kratku kosu, koliko je trebalo da kosa naraste? Pa znaš, muškarci kako zrele pa im otpada kosa, ja sam očito sve nezreliji pa onda u mene raste. Trebalo je, evo viš, to trebalo je jedno, ali ne znam, dvije i pol. Zašto si pustio kosu? Pa znaš šta, dosadilo mi, ja sam cijeli život imam mašinicu i sam se šišam, ovo ništa, ne dam pare frizerima. I onda mi je to dosadilo. Naš cijeli život si nekako, brate, isti. Ajde nešto da se promijeni i tako krenem ja puštat. I evo nisam stao do sad. Ne znam dok li ćemo. Za jedno, 2-3 godine kad dođem na intervju, ko zna kakav ću biti. Kako ćeš izgledati? Ko zna. Jednom si izjavio da te zaustavljaju na cesti sad kada si od 2005. posto tražen reper. Tako je. Zaustavljaju te na cesti da traže autogram ili ako te prepoznaju kao Ante Keša ili ako te prepoznaju, odnosno zamijene se Ivanom Balićem. Da, sad nemate pravi doživljaj jer je u Punđi, ali kad nije u Punđi, Ivano Balić znači. I šta se događa, sad ono kužim nekad da ljudi ono me pogledaju pa skuže pa ono znaju ko sam pa se nasmiju. Tako prolazim ja nedavno i friend trka drugog frenda, vidi, sad si mislim, samo me nemoj sad neke selfije, ne da mi se. On trka i kaže, svidio Ivano Balić, ali mrtav ozbiljak. Čekaj, si imao slučane naučale. Pa ne znam više šta sam imao, moguće, ali ono, kao oni su totalno zabrijali Ivano Balić. Ne možemo pustiti Antu Keša samo tako iz naše emisije. Iako je pjesma Angelina Jolie trenutno aktualna, samo za vas još jedan hit od Ante. Milena. Vino je bilo, boli glava, a onako baklava. Zubi ko neonska reklama, a svud okolo tava.
neki što god pitam ju, puno pitat ću. Žuti osam mjesec riječki ko prosinečki, ako dijete u turbo limaču. Oj Milena, moja Milena, ne znam čija si istog imena. Oj Milena, ja i Milena, prečačinom puškom dva goluba glinena. Boli glava, tu večer kad je zvala, kad je zvala. Pred očima mi čudan predbroj, pred očima mi dama. U slušalici Milena kaže Antu treba, meni paca je bljeda, gledam kako ću pobić. Njoj je kasnila menga, njoj je kasnila menga, menga, a kasnio i Božić. Oj Milena, moja Milena, ne znam čija si istog imena. Oj Milena, ja i Milena, prečačinom puškom dva goluba glinena. Petak je bio u znaku plesa i kapuere. Kako izgleda kapuera kada je izvode članovi udruge Amazonas? Najbolje da pogledate zajedno sa mnom. A od 3. do 7. svibnja uživajte u festivalu brazilske kulture Brazilaktika. Capoeira que tu me ensinou, que dinheiro não pode comprar. Capoeira que tu me ensinou, que dinheiro não pode comprar. Liberdade não tem preço, não há hora pra lutar. Capoeira é no pé e na mão, é na ponta da faca, é do facão. Capoeira é no pé e na mão, é na ponta da faca, é do facão. Capoeira é no pé e na mão, é na ponta da faca, é do facão. Capoeira que tu me ensinou, dinheiro não pode comprar. Capoeira que tu me ensinou, que dinheiro não pode comprar. Liberdade não tem preço, não há hora pra lutar. Capoeira é no pé e na mão, é na ponta da faca, é do facão. Capoeira é no pé e na mão, é na ponta da faca, é do facão. Donosimo vam priču o nacionalnom danu, Nacionalnom parku Krka. Odmor u prirodi uvijek je odličan izbor, stoga nećete pogriješiti odlučite li se ovaj produljeni prvosvibanjski vikend provesti u nacionalnim parkovima i parkovima prirode. Planirate li praznik rada provesti na otvorenom, vremenske prilike bi vam trebale ići na ruku. Meteorolozi za šibensko područje, za razliku od prošlogodišnje fešte, prognoziraju lijepo i pretežno sunčano vrijeme, idealno za cjelodnevni boravak na slapovima Krke. Slobodan ulaz u cijeli park za žitelje Šibensko-kninske županije već tradicionalan za međunarodni praznik rada, kao i promotivna cijena ulaznice za ostale državljane Lijepe naše. Dakle, 1. svibnja za sve stanovnike Šibensko-kninske županije besplatan je ulazak u park, a za državljane Republike Hrvatske, osim naravno Šibensko-kninske županije, je promotivna cijena ulaznice za sve posjetitelje po 20 kuna. Svi strani posjetitelji plaćaju regularnu cijenu ulaza, a naravno promotivna cijena ulaznice se odnosi na sve lokalitete i na Skradinski Buk, ali i Roški Slap i sve uzvodne. Pozivamo sve posjetitelje koji možda nisu imali prilike pridružiti nam se u parku ovog proljeća da to učine 1. svibnja. Bude uglavnom dosta ljudi jer evo i Šibensko-kninska županija se pridružuje proslavi pa dijele i besplatan fažol, tako da doista
bude jedna lijepa proljetna fešta u parku. U Nacionalnom parku Krka ove godine svoje goste dočekuju s brojnim novitetima. Već proteklih nekoliko godina intenzivno smo radili na rasterećenju skradinskog buka, uređenjem novih poučno-pješačkih staza i sadržaja na srednjem i gornjem toku. Međutim, još uvijek nije jenjalo zanimanje posjetitelja za skradinski buk, kada on doista opterećen tijekom srpnja i kolovoza. Upravo kako bismo smanjili stvaranje gužvi tijekom ljetnih mjeseci, pristupili smo renoviranju prometnica koje dovode do glavnog kolnog ulaza u park, a to je od Lozevca prema Skradinskom buku. Između ostalog uređena je ispostava Nacionalnog parka Krka u Skradinu, kojoj će sada postojati mogućnost bržeg prolaza posjetitelja, jer se na brod više neće moći ukrcati posjetitelji bez kupljene ulaznice. A kupnjom ulaznice u ispostavi u Skradinu će posjetitelji, umjesto da čekaju red za brod, moći iskoristiti za obilazak znamenitosti grada Skradina. Također, ono što je novo ove godine je jednosmjerni obilazak lokaliteta Skradinski buk. Do sada se obilazilo u svim smjerovima, a upravo kako bismo pokušali povećati protočnost i kretanja na Skradinskom buku, od ove godine, evo već mjesec dana, imamo jednosmjeran obilazak ovog lokaliteta. Kako bi se smanjila gužva na Skradinskom buku u ljetnim mjesecima, ove godine su se uvele i neke novosti u smislu ograničenja broja posjetitelja u jednome trenutku. Biće to 10.000 posjetitelja. U onom trenutku kada brojka bude veća posjetitelja koji budu htjeli ući na Skradinski buk, a to neće moći, bit će im ponuđeni alternativni pravci kretanja, novi programi koji su posebno izrađeni kako bi za vrijeme, primjerice, čekanja ulaska na Skradinski buk mogli obići srednje lokalitete, odnosno lokalitete na srednjem i na uzvodnom toku. Također, svim posjetiteljima koji park budu posjećivali poslije 16 sati, bit će ponuđena i jeftinija cijena ulaznice. No, prije nego li turisti sa svih strana svijeta krenu na pohod s lapovima mistične rijeke Krke, u pravilu je ona okupljalište svih željnih lijepoga prvosvibanjskog druženja. Nećemo završiti našu emisiju Najbolje od života uživo bez plesa. Povodom Svjetskog dana plesa, samo za naše gledatelje života uživo, plesali su sportski plesači Plesnog sportskog kluba Zagreb. Još jednom, samo za vas, samba! Dragi gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Budite s nama i sljedeći tjedan od ponedjeljka do petka, jer se družimo s vama od 16.30 do 18 sati. Lijepi vam pozdrav i ostanite i dalje uz program Mreže TV.